Bili smo na konferenciji AgroRox, mjestu okupljanja svih važnih aktera u poljoprivredi. U fokusu rasprava bile su dvije aktualne teme, klimatske promjene i sigurnosni izazovi. A kakvu promjenu agrara promjena klime stvara, prezentirao je najpoznatiji meteorolog u Hrvata. Kako se agrar može prilagoditi klimatskim promjenama, teško je odgovoriti na kratak i jednostavan način. No moramo biti svjesni što se sve mijenja, a to je zatopljenje, manjak oborine. Što u tim okolnostima raditi, koje kulture uzgajati, ja neću dati odgovor, ali ću dati meteorološko viđenje na problematiku koju imamo sada i koju ćemo vrlo vjerojatno imati u budućnosti. A o budućnosti proizvodnje, žitarica i uljarica, mesa i mlijeka te voća i povrća raspravili su vodeći stručnjaci iz zemlje i inozemstva pred brojnom publikom u Osječkom centru za posjetitelje tvrđa. Mnogi su se složili da nove vremenske okolnosti možemo okrenuti u svoju korist. Mi moramo iskoristiti priliku i vidjeti da te klimatske promjene koje su nastale možda daju prilike za nove proizvodnje, drugačije proizvodnje. U Hrvatskoj, recimo u Slavoniji, dvije proizvodnje u jednoj sezoni. Dakle, što onda daje bolju efikasnost, više zarade na kraju krajeva i stabilnost poljoprivredne proizvodnje. U tri panela rasprave analizirala su se goruća pitanja u agraru te predložila rješenja kako bismo spremnije dočekali vrlo neizvjesnu budućnost kada je u pitanju proizvodnja hrane u Hrvatskoj. Smatram da je konferencija AgroRox dobro došla prilika da se u Hrvatskoj govori o nečemu što zapravo opterećuje cijeli svijet. Hvalimo se da imamo čistu vodu i plodnu zemlju, međutim to sve više i više dolazi u pitanje, ali treba propitivati kvalitetu hrvatske poljoprivredne politike. Da li smo u suglasju s onim što se danas mijenja u Europi, kakav će biti naš doprinos i na kraju krajeva, kad govorimo o 10 godina Hrvatske u Europskoj uniji, vrijedno se zapitati i ovdje u Osijeku kakva će hrvatska poljoprivreda biti za 10 godina u vrijeme kada Hrvatska po drugi put bude predsjedala Europskim vijećem. Put do članstva u Europskoj uniji tek je u začetku za poljoprivredu nama susjedne dvije zemlje, čiji su predstavnici također sudjelovali na AgroRoxu. Danas sam presretan što sam ovdje, čuo sam jako dobrih stvari, dakle dosta dobrih strateških promišljanja, dosta informacija o klimatskim uvjetima, odnosno klimatskim promjenama koje čekaju ovo područje u narednim desetljećima, dosta korisnih informacija kad je u pitanju agrotehnika, dakle sve ono što nama danas u Bosni i Hercegovini može pomoći. Agrotehnika je ono što zanima sve poljoprivrednike, a što najmoderniji traktori čine na našim poljima, opisao nam je distributer najpoznatijeg svjetskog brenda. Sekcijska kontrola, autotrak navođenje, uvelike smanjuju troškove, jer se smanjuje preklapanje dijelova u polju kao i preskakanje određenih dijelova. Seed spray tehnologija, znači tehnologija koja putem kamere u stvarnom vremenu prepoznaje korov na polju, tretira ga, time uvelike smanjuju se inputi, znači do 77% su čak i uštede, a ujedno se i smanjuje onečišćenje okoliša. Na AgroRoxu je održano finale Rural Foto izbora za najbolje ruralne fotografije te izložba radova. Nominirano je više od 1200 fotografija u kategorijama proizvodnja, selo, životinje i priroda. Najbolje 4 fotografije odabrali su sami autori te zaslužili novčanu nagradu. Bio je ovo još jedan AgroRox. Vidimo se na sljedećem. Rezervirajte vaše mjesto na vrijeme.